Jedan od najstarijih sportova uopće, vjerujem da to znate, hrvanje. Prakticiran je još u doba stare Grčke, a u programu je modernih olimpijskih igara od prvih dana pa sve do danas. U Hrvatskoj imamo kvalitetne i Hrvače i hrvačke klubove, a jedan od najstarijih je hrvački klub Metalac koji ove godine obilježava 45 godina uspješnog rada i djelovanja. Sa mnom su u studiju gospoda Mario Bajić, izbornik hrvatske reprezentacije i glavni trener u Metalcu. Dobar dan, dobrodošli. Nikola Starčević, trener u Metalcu i Hrvač Božo Starčević. Vas dvojica ste braće, ali tako? Dobro nam došli, gospodo. Gospodine Bajiću, Metalac obilježava dakle 45 godina. Po nekakvoj matematici počeli ste onda tamo 66. godine. Ne vi, vaši prethodnici. Pa eto tako je, počeo je klub raditi 66. godine, u stvari kad je promijenio ime Herkules i ušao u sportsko društvo Metalac. I evo, ove godine ćemo slaviti 45. godišnjicu, pripremamo se za to, veselimo se. Imamo razloga, imamo dobre momke, imamo reprezentativce u klubu. Imate puno sjajnih rezultata, i ekipno i pojedinačno. Što biste izdvojili, što je onako najznačajnije? Pa klub je u ovoj novijoj povijesti u stvari osvojio državna prvenstva ekipna do 13, 15, 17, 20 godina i seniorski uzrast. Teško je reći šta bi od toga izdvojili. Imao je jednu dobru tradiciju tih rezultata, ali najvažnije u svemu tome je što naši momci izlaze kao vrhunski Hrvači reprezentativci međunarodnog razreda. Evo tu danas imamo, sa nama je Božo Starčević koji je hrvatski seniorski hrvatski reprezentativac. Bio je 5. u svijetu kao junior, bio je 8. u Europi kao senior. Već 22 puta je bio državni prvak u svim uzrastima. Imamo Dominika Etligera koji je prošle godine bio drugi Hrvač u svijetu do 20 godina i koji je prije toga bio prvak Europe i treći u Europi. Imamo Sinišu Hogača koji je bio treći u Europi. I tako imamo stvarno u novije vrijeme jako dobrih rezultata, ali i u povijesti od Branka Prpića nadalje stvarno imali smo dobrih rezultata. Nadamo se da će se ti rezultati nastaviti naravno i dalje. Za ovih 45 godina organizirate puno toga, pravi spektakl organizirate za svoju proslavu. Što ste se pripremili? Pa naš tajnik Vujnović, on je uvijek realizator svih takvih akcija. Pozdravljamo Igora Vujnovića ovom prilikom koji nije mogao doći. Nadamo se drugi put da ćemo ga ugostiti, da? Organizirat ćemo jednu svečanu sjednicu gdje ćemo pozvati ljude iz gradskog poglavarstva i sa olimpijskog odbora. Uglavnom sve utjecajnije ljude na jedno naše druženje klubsko, a prije toga povodom 45. godišnjice će biti organizirano i klubsko prvenstvo na kojem će biti revijalni mečevi naših najboljih seniora i tako nastupit će jedni ritmičke gimnastičarke pa će uveličati to naše slavlje koje će se održati na Kineziološkom fakultetu. Biće i nekih poznatih osoba koje su se bavile ili se bave hrvanjem? Pa je, kroz našu dvoranu je prošlo stvarno mnogo poznatih osoba, tipa Mario Valentić, jedan od najpoznatijih ljudi koji je prošao kroz našu dvoranu, ali tu je bio Igor Pokrajac, bio je jedno vrijeme sparing partner Mirku Filipoviću. Također sam Mirko je sada dao svoga sina na hrvanje kod nas, u naš klub, jer je na preporuku našeg dekana Igora Jukića, koji mu je i kondicijski trener, saznao da se u našem klubu dosta kvalitetno i metodički radi i hrvanje je u zadnje vrijeme za mješovite borilačke sportove jedan od temelja kondicijske pripreme. Također u američkom UFC-u gdje i sam Mirko nastupa, 80% boraca bazičnim sportom je hrvanje. Samo malo vratit ćemo se na ovih 45 godina na proslavu, ali Božo, kakva je, kad govorimo i o ovim drugim sportovima, možda nekakva usporedba? Dakle, hrvanje je baza za Ultimate Fight, ne znam, kakva je tu razlika sa judom, s boksom? Koje su sličnosti, koje su razlike? Velika je i svako ko se malo bolje razumije u sport će vidjeti u hrvanju je najviše kontakta. Znači u judu stavite čovjek u kimono već, znači možete ga držati na distanci. U boksu, naravno, klinč se dogodi pa ih sudac razdvoja. U hrvanju znači nema. To je najstariji sport i doslovno idu čovjek na čovjeka, prsti na prste, nema. Sile se najveće proizvode. Znači Hrvači moraju biti najkompletniji borci. Zna se da su Hrvači jaki, izdržljivi i eksplozivni, dok u ostalim sportovima, na primjer, u boksu se ne traži tolika snaga koliko u hrvanju.
Dakle, Hrvaći su najsnažniji od svih sportaša. Pa mogu bi se reći, pa nije, možemo reći da izaći utega su snažniji od nas, ali njihova aktivnost traje do 3 do 5 sekundi, a naša aktivnost se može do 6 minuta. Pa sam da Krokap ne bi dobio na ruku. Pa on bi, ali nisam težinska kategorija. Jako su bitne težinske kategorije. Imamo u Hrvanju 7 težinske kategorije olimpijskih. Imamo od 55 kg do 120. Tako da ovi od 55 kg su dosta mali, a ovi od 120 to su ljudi od 130 kg koji skidaju kilažu. Koji ne bi voljela sresti u mraku i zamjeriti im se. Da, ne bi. Definitivno ne bi. Dobro, da se vratimo još ovom obilježavanju 45 godina. Znam da imate i na svom Facebook profilu također nešto za svoje članove kluba, za prijatelje, nagrađujete ih svakodnevno. Pa da, sad napravili smo baš profil za klub koji se zove znači Metalac, ali ima i znači moj Božo kao jedan od naših najboljih Hrvača ima i službenu web stranicu, pa se tu dosta tih vijesti svi i također ima i grupu obožavatelja na Facebooku koja sad ima evo 400 članova, a postavljena je tek prije par mjeseci, tako da eto. Više djevojaka ili dečki? Više dečki. Mislim, pa ja sam mislila da djevojka, dobro. Zanima me malo o hrvanju, rekli smo najstariji je sport. Dajte nam malo opišite povijest, kako su izgledali počeci? Pa gledajte, od davnina su se ljudi borili za svoju nekakvu prevlast putem hrvanja i najstariji nekakvi pisani tragovi, odnosno materijalni dokazi nalaze se već 3000 godina prije Krista. U stvari u grobnici Bene Hasan pronađen je kameni nož sa motivima Hrvača kako se hrvaju i on se danas čuva u muzeju Louvru u Parizu. Od toga nadalje niz fresaka u grobnicama faraona gdje su bile opisane i nacrtane preko 400 tehnika hrvačkih kako se uvježbavaju čak tehnike, kako se hrva. Znači do današnjih dana u stvari te iste tehnike se čak primjenjuju. Koje su to tehnike? Pa to su tehnike bočna bacanja, ramenska bacanja. Znači u stvari ništa se nije promijenilo jer je dalje ljudi su ostali isti kakvi su bili i tada. Naravno napredovala je metodika, kako se zove, priprema općenito za treninge i to je ono u stvari ali neka baza je ostala ista u principu. Pa, u principu, dobro, teško je sad reći, to bi trebali povjesničari više o tome sad, kako se zove, proučavati, ali u stvari jedan stari sport koji se kroz povijest profilirao na olimpijske načine hrvanja, gdje danas imamo klasični način hrvanja ili takozvani grčko-rimski način hrvanja, slobodni način hrvanja gdje je dozvoljene svi bacanja hvatovima za noge i slobodni način za žene. To su 3 olimpijska načina hrvanja, ali imamo isto tako i kako se zove, tradicionalne načine hrvanja, gdje najpoznatiji recimo je sumo. U Lici je bio to u kost, u koštac, tako imamo pelivanska hrvanja. Znači svaka nacija njeguje nekakve svoje tradicionalne načine hrvanja koji se danas kao folklorni načini nekako provlače i spominju. Ali ono što je zajedničko za sve ove načine, u biti nema nekakvih udaraca i cilj je što ne samo srušiti protivnika, nego ne znam, dići ga iznad u visinu ili na bilo koji drugi način. Pa najprije bih htio naglasiti da hrvanje nema udaraca, poluga i gušenja. Tako da svi ljudi imaju predrasudu hrvanja, tu će se ozlijediti. U hrvanju ima jako malo ozljeda jer je strunjača znači debela 5 do 8 cm i tu su znači sile, sve se, dečki padaju na strunjaču, to nije tvrda podloga. Znači rukometaš će se prije ozlijediti ako padne na parket nego hrvač, možemo reći. Da, pa cilj je zadržati znači protivnika, srušiti ga na podijelu i zadržati ga na leđima, to se zove tuš, to je nešto kao u boksu nokaut, ali dobivaju se bodovi naravno i za dolaske na leđa, znači ako protivniku dođete na leđa pa ga spustite dole za razna držanja i tako. I pravila nisu jednostavna, ali lako se nauči. Dobro. Vi imate školu hrvanja, naravno. Ima li djevojčica? Pa ima djevojčica. U zadnje vrijeme počelo se sve intenzivnije raditi na tome segmentu. Pogotovo od 2004. kada je na olimpijskim igrama tenis i službeno postao sport za žene, hrvanje za žene je postalo službeno. Pa, što ste rekli u slobodnom stilu? U slobodnom stilu. Da, mi smo jedini znači sport uz kajak i kanu koji u grčko-rimskom stilu imamo u hrvanju samo muške predstavnike. A svi ostali sportovi znači imaju muške i ženske. Imate ljetni kamp da. Koji organizirate gdje? Tko može doći? Ljetni kamp je proteklih godina bio organiziran na dominantno Dugoj uvali, to je pokraj Pule. I tamo je dr. Bajić, on je nama bio trener od 98. godine i sad je još uvijek. U biti mome bratu više, ja sam sad isto trener. Tako da na početku su i bile velike selekcije. Nas je bilo pod 200
znači tih klinaca koji smo išli na te pripreme i koje su bile jako dobro organizirane, znači u tom ljetnom športskom kampu Cvrčak u Dugoj Uvali. I iz te cijele grupe se isprofiliralo sad par dobrih Hrvača, to su Hogač, Sarčević, znači Božo i Etlinger, znači četvorica od 200. Znači, imamo budućnost u hrvanju. Božo, kako je to kada vas trenira brat? Pa, dobro je. Dogovaramo se oko treninga, to je većinom jutarnji trening. Tko koga više sluša? Pa ja njega, stariji je godinu dana. Pa... I trener je. Da, i trener je. Ali oba dvojica smo studenti na Kineziološkom fakultetu. Ja sam student 3. godine, on je na završetku, evo ima još par mjeseci do diplome. Ništa, možemo reći da nam je studij pomogao da možemo kvalitetnije i pametnije, ajmo reći, trenirati. A zahvalio bi se i fakultetu, naravno, ali kao vrhunski sportaš druge kategorije omogućuju mi da izostajem sa nastave. Mogu ići znači, na pripreme, pa i to je u statutu fakulteta. Znači priprema imamo po 100 dana godišnje, oko 100 dana van Hrvatske samo. Tako da i ispitni rokovi mi se mogu pomaknuti nama vrhunskim sportašima, tako da je, htio bi se zahvaliti tu dekanu, prodekanici i profesoru Sertiću iz juda. Neka i dalje budu tako susretljivi. Neka i tako dalje budu. Hvala im lijepo, hvala i vama i čestitke na ovih 45 godina. Još ćemo se, vjerujem, vidjeti prije ovog službenog obilježavanja. Razgovarali smo prije emisije i Mario Valentić je bio mister Hrvatske i sad posljednji. Da, znači ako netko želi postati mister Hrvatske mora se baviti hrvanjem. Tako spada, da. Rekli smo malo prije, gospođa Dunja Zajter-Šerko, treba čitati, treba se baviti sportom ili tako. Sve to skupa itekako pozitivno utječe. Vam, gospodu, najljepša hvala i puno uspjeha i dalje. Hvala. Vama pa hvala na pozornosti, poštovani gledatelji, i sutra je svakodnevica s vama u 17:30.